Pa eto, bura se, znači... To nije jedno, namjer se, ma nije to, da nije to, stavu. Dobro, Alo. Šta ima, jeste li zdravi što je? Ja, pa što se lici njegovje. No. E, samo nani će. Oni su odnosi. Thank you.
Vratno neće. A u mene je tude kod moje zove, sin isto. To nikad ne dajte više da Sad će ovo sam. Drage majke i očevi, ubijani logoraša, porodice ubijanih i umrli logoraša, preživjeli logoraši, dragi prijatelji, gospodine potpredsjedniče federacije, selam alejkum i dobar dan. Evo danas je kišovito vrijeme, isto kao što je bilo i na Hrastovoj glavici, kao što je bilo u Omarskoj, ali nije nas priječilo da i danas dođemo na ovo mjesto da odamo počast ubijenim logorašima, da se prisjetimo svih onih patnji i stradanja kroz koji smo mi logoraši prolazili u periodu 1992-1995. godine. U ime Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini, svoje lično ime, ja vam se iskreno zahvaljujem. Ovo je jedno od 600, možda i 57 mjesta u Bosni i Hercegovini gdje su vršeni zločini nad logorašima. 657 mjesta u kojima je ubijeno oko 30.000 logoraša, 657 mjesta gdje je silovano oko 25.000 osoba. Obilazeći ova mjesta genocida, mjesta zločina, mi odavajući počast našim ubijenim najmilijima, mi svakako moramo prenositi poruku mlađim generacijama, a to je da se ne zaboravi, da se ne ponovi. Raduje me danas što vidim da smo mnogi doveli djecu, unučad, braću i sestre mlađe generacije da mogu prenositi iskustva o stravičnom zločinu koji je se desio na Koričanskim stijenama. Ovaj zločin ovdje nije moglo izvršiti 10 izvršilaca koliko ih je već odgovaralo do sada. Ovo je bio unaprijed planirani zločin, kao što su planirani zločini i na drugim mjestima u cijeloj Bosni i Hercegovini. Naša je obaveza da učinimo dodatni napor, da se 92. 95. više nikada i nikome ne ponovi. Mi smo svjesni toga da se ne može živjeti od prošlosti. Ali isto tako smo svjesni da svi oni naši najmiliji koji smo izgubili, koji su ubijeni, gledaju u nas šta ćemo uraditi za vid svjetlije budućnosti naše djece. Naša je jasno opredjeljenje da se ne zaboravi, da se ne ponovi.
U Bosni i Hercegovini inače vrlo malo se govori o organizovanom načinu izvršenja zločina, o organizovanom prikrivanju zločina. Najsvetliji primjer su ove Koričanske stijene, gdje je izvršen zločin, gdje se zločin prikriva. I sigurno da ovo djelo koje se desilo i zločin, da ima najmanje dvije priče. Preživjeli logoraši, porodice ubijenih logoraša znaju šta je se desilo ovdje. Mi ovo nikada ne smijemo zaboraviti. Loši su vremenski uslovi. Hvala vam još jednom što ste došli danas da skupo obilježimo godišnicu zločina nad logorašima koji su strijeljani na lokalitetu Koričanskih stijena. Iduće godine učinimo svi veći napor da svako od nas dovede još po jedno dijete, da mu kažemo šta je se desilo ovdje. Nećemo djecu učiti da mrze i ne treba da mrze. Bosna i Hercegovina je mala, mala zemlja, lijepa zemlja, ima mjesta za sve. Moramo se učiti suživotu, toleranciji, ali ne smijemo zaboraviti zločin koji je se desio nad logorašima. Želim vam dobro zdravlje, dragi živi bili, hvala vam. Preživjeli logoraš gospodin Dževac Majić ispričat će šta se desilo na današnji dan i kako je bilo gledati smrt u oči. Pre svega da vas posalam i pozdravim, ja sam Dobar Smajić, živjeli logoraš Omerskog Trnopolja i učesnik ovo je 21.8.1992. godine. Neću ponavljati šampana ovih kolege moje što su rekli, to prihvatam da je tako i ponosan sam na svoje te logoraše koji su bili sa mnom. Imali smo dušu, imali smo ponos, ali ono što mogu reći na kraju kao čovjek, ponosan sam što sam bio pripadnik armije BiH, što sam bio jedan od učesnika 17. viteškog 7. korpusa i što armija BiH nije nikad u svom radu dala da budemo armija genocidna, kao što su druge armije bile u Bosni i Hercegovini. Zato pozivam svoje sugrađane iz Prijedora, pogotovo rukovodeći kadar policije, interventna voda koji je samo skupa taj dan bio ovdje, da otvore dušu i da se malo lakše i bit će im lakše po stare dane. Ja mislim da je to dovoljno i ja, svaki čovjek treba na kraju da kaže ono što je radio u svom životu. Ja se zahvaljujem svojim prijateljima i borcima i saborcima i mislim da će svake godine biti ovo više i više, jer da nije bilo armije BiH, mi danas ne bilo ovdje. To treba da jasno i da kažemo svima ponosno, mi smo ponosni na armiju BiH koja je uspjela da sačuva dostojanstvo čovjeka, Bošnjaka i svakog borca u armiji BiH, bez obzira na pripadnost. Zato pozivam sve preživjele logoraše, majke, djecu, da ovo nikad ne zaboravi, pogotovo Omarsku, Trnopolje, a i Koričanske stijene. To je nama ostaviti u amanet i dođite svaki put. Kad ja mogu doći, možete Boga mi i svi doći od nas. Hvala vam puno. Molim gospodina Mirsada Duratovića, predsjednika Udruženja logoraša Prijedor 92, da se obrati. Poštovane porodice žrtava Koričanskih stijena, dragi moji logoraši, cijenjeni gosti, assalamu alaikum i dobar dan. Koričanske stijene su zasigurno najstravičnije stratište prijedorskih Bošnjaka, prijedorskih logoraša. I pored rastove glavice, jakarne kose, stari Kevljana, Tomašice, svjedočit će do sudnjega dana o genocidu koji su počinili srpske vojne, civilne i policijske snage nad Bošnjacima i Hrvatima u Prijedoru. Mnogo bi se moglo govoriti o tim zločinima, međutim sam lokalitet dovoljno govori o namjerama koje su postojale tada u Prijedoru, o namjerama koje su imale, kao što sam rekao, civilne, vojne i policijske strukture tada u Prijedoru. Međutim, sve to do sada nije bilo dovoljno ni Haškom tribunalu, ali ni svim ostalim sudovima, da sve ono što se desilo u Prijedoru u ljeto 92. nazove pravim imenom, a to je genocid. Mi ćemo istrajati u svojim nastojanjima i bez obzira da li na kraju bila donešena ili ne presuda da se u Prijedoru desio genocid, naša je obaveza da o tome govorimo i kao što je Jasmin rekao, da prenosimo to s koljena na koljeno.
Ako mi to ne uradimo ili naučimo svoju djecu toj priči, sigurno će nam se ponoviti. Hvala vam. Predsjednica organizacije Porodica šehida, zarobljenih i nestalih boraca općine Kotor Varoš, gospođa Munevera Avdić, reći će nekoliko riječi. U ime suorganizatora današnjeg obilježavanja na ovom mjestu gdje se dogodio stravičan zločin 92. godine, u ime svoje organizacije koju predstavljam, u svoje lično ime, želim da vam sviju da vas posalamim i pozdravim i da se zahvalim svima koji su došli danas da omasove ovaj događaj. Znači, ovo je jedan u nizu događaja koji mi obilježavamo zajedno sa svim drugim predstavnicima organizacija udruženja. Zahvaljujem se svima onima koji su došli da danas omasove ove predstavnici drugih udruženja, ali vode istu problematiku o nestalim osobama. Ja ću da kažem o nestalim osobama. Ovdje na ovom mjestu i na mnogim drugim mjestima nestajali su ljudi. Tih ljudi danas među nama nema. Mi, predstavnici organizacija, udruženja, ćemo se sigurno, kao i do sada, zalagati za istinu i pravdu. Istina da se pronađu svi nestali u Bosni i Hercegovini. Do sada ne možemo kazati da se ništa nije uradilo. Ali mi, porodice, nikada nećemo biti zadovoljni dok se sve i jedna nestala osoba, naši najmiliji, ne pronađu. Znači, borili smo se, borimo se i borit ćemo se i dalje za istinu i pravdu. Pravda je i istina je jako spora, ali neko će je sigurno dočekati. Institucije, ne mogu kazati da baš ništa ne rade, ali mi, porodice, nikada nećemo biti zadovoljne dok se svi jedan zločinac ne privede licu pravde i dok se svi ne kazne po pravdi. Ako ne bude pravde na ovom svijetu, valjda će biti barem na onom svijetu. Moram da se zahvalim svima onima koji su potpomogli da se danas 22. godišnjica stradanja na Koričanskim stjenama obilježi. A to jeste, zahvaljujem se načelniku koji danas nije ovdje, a pomogao je da dođemo ovdje i da ovo omasovimo. Zahvaljujem se direktoru Doma zdravlja, gospodinu Nurdinu Šatroviću, što kao i svake godine omogući hitna kola i kompletan tim, kako ne daj Bože ne bi došlo do nečega lošega među nama. Apelujem još jednom sa ovoga mjesta na sve predstavnike institucija. Neću reći da ne mogu, znači mogu. Mogu, ali imamo mi osjećaj da su oni pomalo i slijepi i gluhi na traženje i proces rješenja krize nestalih osoba. Znači, apelujemo na njih da ubrzaju proces kako bi se pronašle nestale osobe, kako bi se svi zločinci priveli licu pravde i kako bi mi, porodice, imale koliko toliko smirenu dušu i savjest da znamo gdje je grob, mezar naših najmilijih. Toliko i hvala. Molim gospođu Muniru Subašić iz udruženja Pokret majke Glava Srebrenice i Žepe da nam kaže nekoliko riječi. Uvaženi skupe, poštovane majke, poštovane porodice, danas smo ovdje došli da zajedno s vama podijelimo bol. Mi znamo što znači kad vam neko ubije sina, kad vam neko siluje kćerku, kad vam neko ubije muža. Znamo šta je nepravda, znamo šta je bol. A i mi u Srebrenici i vi ovdje doživili ste istu nepravdu, isti bol od iste politike, od istih zločinaca koji su danas slobodni. Ali ja im poručujem, ako se budu ukrili od ljudske pravde, neće se moći sakriti od Božije pravde. Bili ukleti, prokleti do devetog koljena. Nažalost, njihov od možda će deveto koljeno odgovarati. Hvala vam još jednom. Najteže je kada neko ode, a ne ispratiš ga, ne oprostiš se onaj zadnji put.
Nakon prigodnih obraćanja predstavnika organizacija, došlo je vrijeme da zaključimo današnje obilježavanje bacanjem ruža u ponor u kojem su ugašeni nedužni životi. 200 ruža za 200 života, nedužnih života. Molim vas, pođite prema mjestu. Slučajno da se izgubimo u autobusu ćemo. Jednostavno sakrivani su, godinama su sakrivani postavljeni ostaci, tako da današnjeg dana svi izgledali na ovom mjestu nisu eksumirani. Bile svi djeci. Ne mogu svoje najbilije na najdostojanstveni način izvršiti pokop, sahranu i da mogu vidjeti mjesto gdje ja ležim i moranje. Ono što je moto, dakle, u ovom događaju jeste da se ne zaboravi i da se ne ponovi. Mi stalno govorimo da mi ne možemo gledati previše u prošlost, da u prošlosti se ne živi, ali isto tako vrlo smo svjesni toga da od nas zavisi kakvu budućnost ostavljamo mlađim generacijama kad je u pitanju agresija, kad je u pitanju genocid, kad je u pitanju zločin na nedužnih godina. Želimo jasnu poruku prenijeti, to je prije svega da se ne zaboravi, da se ne ponovi. Hvala vam. Jedan s jedan s desne strane, a tri su bile pozorade. Sa papom koji je bilo sa automatskim puškom. Ja sam se bacio. Kako ste iskreno poživjeli?
tako neko sam ušao da on izbog. Imam i rano na noći. Sve. A sam ostao tu. Eno, ovde sam našao lijevu kuću, vidiš. Evo, ovo kamen. U sejmi, iskod zapšio. Eno, ovde je bilo. On je imao postavljeno rano. Na noću, da je tetivi i u rano. A vas je ipak jedan metak. Okružno je. I prvi sam došao u travnu. Kako ste se izvukali? 5 dana sam išao nizvuk. Televizija onda je bila, koja ne, prva snimljena, turska televizija. Kad mi je rekao da uđem busom, da se skinem, 2 žene su bila ne, da telegrafke, što pišu. Ja sam rekao, ne mogu se skinuti. Kada je skidao, se one rade za pare, a ti što pišu. I onda smo našli najviše na naše Hrvate i muslimane, tada je bila to zajednička. Oni smo predvlasili do treba. Da li ste negdje svjedočili na sudu? Nisam, nego ovo mi je prvi put da razumijem. Nisam nikad da li su. Zašto do sada niste bili? Nisam smio. Pravo. Kakav je sad osjećaj? Težak je, ali ne kajem se što sam došao sam. Što je, jes, jes. Ano, dole ima mlin. Dole ima jedna tu odba blizu, gdje je bila pod Boriću. Sad da sađem dole, skroz do mlina, našao bi sigurno. Hvala vam.